Također, od zaprika na putu jeste, na putu pokajanja, jeste stid. Jel stid da se pokaje? Nije. Stid ljudi. Čovjek 10, 15, 5 godinu, koliko hoćeš, radi određen grijeh. I on bi da okreni novu stranu, on je shvatio, on jadnik siroma, zna da to nije dobro. Ali, ili ako je u pitanju sestra, hodala 10, 15 godina otkrivena i sad da ona stavi mahramu, aj, valja profesoru na oči, pa jučer je bila otkrivena, danas pokrivena. Valja tetku, valja tetki, valja tam nekoj komunjari, valja ovdje, valja ondje, valja tamo, valja van. Pa ti bila jučer, danas ti sad pokrivena. Mora da dobijaš platu. Nisi prija uspjela doći na spisak, sad si došla na spisak. I valja to sve istrpit. Juče, do juče nisi aškovo, do juče aškovo, sad ne aškovoš. Ma daj ba, šta je to? Jesi to i ti postove havija? I tako. Do juče je loko, sad ne ločiš. Do juče je krao, sad ne kradeš. Jednostavno, ljudi se stide, ljudi koji ih okružuju. Ali, vjerujte, to je samo ništa drugo do šetanska spletka. To je pokuđen stid. Jer kada bi ljudi samo malo razmišljali, vidjeli bi da to ne vrijedi stida. Prva stvar, ako budeš išao i razmišljao tom logikom, nikad se pokajatniš. Uvijek će biti ljudi koji te znaju da si imao historiju i nikad se neš moći pokajat. Uvijek. Koliko god da živiš, 50, 60, 100 godina, uvijek, kada god ti jedeš, uvijek će te šitan patit na cucalku. Znači, to ti je katastrofa. Znači, sam si sebe osudio na propast. Ako razmišljaš tim onaj razmišljanjem. Da kažem, nemoj se pokajati stidme komšiluka. Nemoj početi klanjati stidme komšiluka. Nemoj početi nositi mahramu stidme komšiluka. Znači, uvijek će biti ljudi, uvijek ćeš imat komšiluk, uvijek ćeš imat profesora, uvijek ćeš imat radne kolege. Moraš jednog dana reći, sad. I završena stvar. Također, takvo razmišljanje, čovjek treba da zna da jeste sramota raditi grijeh. Ali je veća, mnogo veća sramota nastaviti raditi grijeh. Naši ljudi, to te malo sekundarno, sad da te izbocke da vide jesi ti stvarno čvrst. Ali svi znaju da i svi vole one ljude koji su ostavili grijehe. On kaže, on je bio lola, sad ma nema, tajna pasteki non stop. I oni njega fali, oni to govori u pozitivnom kontekstu. Ali u početku ga malo backaju, zna, to plaćeni gore, dole, tamo da vide je li on zaista onaj čvrst u svemu tomi. Znači sramota jest, ali je veća sramota ustrajati. Ma on je to, kaže Vatali, on je to mahon, ti više ne prilazi birti. Znači ljudi to poštuju. Ali jednostavno treba pokazati svojim dijelom čvrstoću čovjekove namjeri. Također čovjek ako bude tako razmišljao treba da se sjeti da ti ljudi kojih se danas ti stidiš, sutra, na sudnjem danu, ništa ti neće moći pomoći. Jeume je firru mar'u min ahihi, wa ummihi, wa abihi, wa sahibetihi. Kaže onaj, čovjek će na sudnjem danu bježati ummihi, wa abihi. Bježat će od mame, i od babi, i od rođa, od svih ljudi ćeš bježati. Ne, samo ti je do tebe. A ti do, ja nisam zbog komšije se pokajao Bogu, bilo me stid. A ti doješ na sudnji dan, pa sad lud kako ja sam zbog tebe komšija griješio, gdje malo nekako da to prelomimo, da tebi što god prebacim. Hoće u paprikama komšu, njemu dosta njegovih belaja, bolan. Pa nemoj onda zbog komšije ti sam sebi aferime lijepit. Jer on će od tebe, tvoje rođeno dijete će pobjeći od tebe, tvoj babo, tvoja žena, svi. Znači nema na zemlji neko ko zaslužuje da ga se stidiš u tom pogledu. Da se stidiš pokajati. Jer on ti na sudnjem danu ništa pomoći neće.